mislim da je važno, vi ste mediji, pa da shvatite da to nije moj resor. Ajdemo prvo to raščistiti. Dakle, kad netko prijeti, bez obzira radi li to na cesti ili u virtualnom svijetu, ako krši zakone, kazneni zakon ili prekršajni zakon, onda odgovara sukladno tim propisima. Dakle, to nema nikakve veze sa poslom koji vi radite, niti sa sustavom medija. Prijetnja je prijetnja.